Medicinska sestra je osoba koja njeguje, pomaže i štiti. Osoba koja je spremna brinuti se o bolesnima, ozlijeđenima i ostarjelima. Ovo bi ukratko bila, da tako kažemo, definicija onoga što spada u djelokrug rada sestara. Posao medicinske sestre zahtjeva prije svega maksimalno odricanje i spremnost na odgovore na svako pitanje. Medicinske sestre reći će vam da je nesebičnost veoma važna, no ipak nije dovoljna da bi osoba bila vrsna medicinska sestra. Biti medicinska sestra znači cjeloživotno obrazovanje. Od njih se zahtjeva hrabrenje pacijenta koje muči tjelesna i duševna bol, primjerice onih koji boluju od neke kronične bolesti ili su, nažalost, na kraju života. Prema bolesniku moraju osjećati empatiju, ali ne smiju sagorjeti jer tada neće biti od koristi drugim pacijentima koji ih također trebaju. One su gotovo prema nekom nepisanom pravilu uvijek prve na udaru. Prve vas dočekaju bez obzira o kojoj je zdravstvenoj ustanovi riječ. O tome da su medicinske sestre iz Hrvatske vrlo obrazovane i znaju svoj posao, svjedočimo svakodnevno jer su vrlo tražene na tržištu rada u zapadnim zemljama. Mnoge su spakirale kofere i otišle jer su im pruženi, da tako kažemo, bolji uvjeti rada u svakom smislu, od onih financijskih pa do, vjerujemo, i profesionalnih. Ukoliko se nastavi odljev toga kadra, dogodit će se kronični nedostatak sestara. Tema teških tema je zvanje medicinske sestre, problemi s kojima se susreću u radu i njihova budućnost. Dobro nam došli u emisiju. U studiju pozdravljam dvije dame koje su evo odlučile s nama progovoriti na ovu temu. Pored mene je gospođa Agneza Aleksijević, magistra sestrinstva. Dobro mi došli. Bolje vas našla. Srdečno pozdravljam vas i svo gledateljstvo. I tu je prvostupnica gospođa Ljubica Čolakovec. Lijep pozdrav i vama i hvala što ste se odazvali našem pozivu. Hvala lijepa na pozivu i pozdrav svim gledateljima Vinkovačke televizije i šire. S nama je... posebno. Recite. A pacijentima posebno. Naravno. Sa nama je i predsjednica Hrvatske komore medicinskih sestara, gospođa Slava Šepec. Naime, trebamo je imati na telefonskoj liniji. Čujemo li se, gospođo Šepec? Dobar dan, lijepi pozdrav vama i vašim gledateljima i slušateljima. Evo, odlučili smo da sa vama započnemo ovu emisiju i da zapravo sa vama porazgovaramo o vrlo aktualnim pitanjima, pa ću vas evo prvo pitati. Naime, svakodnevno svjedočimo o odlasku medicinskih sestara iz Hrvatske u tradicionalno Njemačku i Austriju. U kojih je još zemlje najviše otišlo? Ja bih vas prvo malo korigirala u temeljnoj zadaći medicinske sestre. Naime, ona je puno šira od onoga što ste vi rekli. Dakle, temeljna zadaća medicinske sestre je očuvanje i unapređenje zdravlja svem pučanstvu, pomoć u bolesti ili mirnoj smrti, a na način na koji bi to čovjek činio sam kada bi za to imao potrebnu snagu, znanje ili volju. Dakle, to je ono što medicinske sestre rade cijeli svoj život. Ne brinu samo o bolesnima i onima koji su na kraju života, nego da pače vrlo aktivno i vrlo aktualno u zadnje vrijeme, što se sve više potencira, brinu i o zdravlju, o očuvanju i unapređenju zdravlja. Pitali ste me zašto medicinske sestre gdje odlaze i kako odlaze. Dakle, Hrvatska je dio Europe. Ona ravnopravno sudjeluje u tranziciji i zapošljavanju unutar cijele Europe. Moramo reći da je migracija medicinskih sestara uvijek bilo i bit će ih. Tradicionalno su medicinske sestre Hrvatske odlazile najviše u Njemačku. Međutim, u zadnje vrijeme se medicinske sestre sve više interesiraju za rad u nekim drugim naprednim zemljama Europe, kao što je Irska, Engleska, Švedska ili pak i neke druge zemlje. Razlozi odlaska su različiti. Kao što znate, najčešće to može biti financijske naravi,
Ponekad je to želja za novim iskustvima, nemogućnost zapošljavanja na radnom mjestu u Republici Hrvatskoj koje je željeno ili pak recimo neki drugi potpuno osobni razlozi. Hoće li se neki od tih razloga promijeniti? Ja se nadam da hoće. Medicinske sestre će steći možda bolje financijske uvjete i radne uvjete na način kada se i poboljšava gospodarstvo naše zemlje, a kao što vidimo, zemlja nam ide u tom smjeru i zbog toga sam zadovoljna. Gospođo Šepec, mogu li vas onda, samo prostite, malo sam vas prekinula, ali htjela sam vas pitati kad govorimo o odlasku sestara, evo spomenuli ste uz tradicionalno Njemačku i Austriju, evo druge zemlje, može li se povući paralela? Vi ste naveli neke od razloga koji su možda evo, razlog zbog kojeg odlaze. Ali kad bi povukli paralele, imate li povratne informacije? Rad tamo u ustanovama u odnosu na rad ovdje kod nas? Nažalost, u ovom trenutku vam ne mogu jasno odgovoriti na to pitanje, ali smo pokrenuli i istraživanje u tom smjeru. Medicinske sestre koje su otišle, stupamo s njima u kontakt i molimo ih da nam vele zbog čega su ti uvjeti financijski ovakvi ili onakvi bolje. Mi znamo da se iskazuje financijska korist u bruto dohotku. U Hrvatskoj ono što znamo je sestre manipuliraju i govore na način neto dohotka kojeg primaju. Halo? Da, čujemo se. Ja vas malo nećem prekida nešto. Dakle, to su razlozi vjerojatno zbog kojih medicinske sestre u prvom trenutku imaju osjećaj da je novac najvažnija stvar na svijetu zbog koje odlaze. Međutim, neke sestre se i vraćaju. Pokrenuli smo istraživanje, da tako velim, to jest molbu na medicinske sestre koje su u Irskoj, Engleskoj i Njemačkoj da nam vele što je to bolje u tim zemljama zbog čega su one otišle i što je to bilo loše zbog čega su se vratile. A kako sad možete nam i ovo pojasniti? Jedna razvijena Irska ili jedna Engleska ili Njemačka, kako je moguće da im trebaju sestre iz evo, Hrvatske? Zar nemaju dovoljno sestara koje su završili tu istu naobrazbu u svojim zemljama? Očito ne. To je pravo pitanje. Uvijek kada neko ide iz Hrvatske, kada i jedna sestra ide iz Hrvatske, ja sebe pitam zbog čega nema dovoljno medicinskih sestara u tim zemljama od domicilnog stanovništva. Zašto njihovo domicilno stanovništvo, ako je to tako jako dobro, u tim zemljama ne želi biti medicinskom sestrom i zašto je to tako veliki nedostatak medicinskih sestara, a ima ih navodno prema broju, na broj stanovnika dovoljno. Zašto se uvijek traže i naše i jako se traže sestre iz Hrvatske, što znači da su medicinske sestre iz Hrvatske isto tako prepoznate kao kvalitetne i stručne medicinske sestre kao što ih i mi prepoznajemo u Hrvatskoj. Je li podatak da nam nedostaje 12.000 sestara zapravo proizvoljan ili on doista točan? To je proizvoljan podatak. Dakle, da bismo mogli reći koliko medicinskih sestara fali u Republici Hrvatskoj, moraju se raditi sustavne analize. Kao što znate, zdravstveni sustav je najsloženiji sustav i organizacijski i financijski. On se kontinuirano razvija. Da bi se znalo koliko nam medicinskih sestara fali, trebaju se kontinuirano raditi i analize sukladno razvoju sustava. Svaka zdravstvena ustanova mora sukladno svoje složenosti poslova, različitim terapijskim postupcima, dijagnostičkim postupcima, kompleksnosti tih dijagnostičkih postupaka, broju pacijenata koje prima ili obrađuje tijekom dana, godina ili mjeseci, iskazivati potrebe za medicinskim sestrama različitih razina obrazovanja. Dakle, svaka zdravstvena ustanova mora sukladno
tim parametrima odrediti koliko njoj medicinskih sestara treba srednje stručne spreme, prvostupnica, diplomiranih medicinskih sestara ili magistara sestrinstva. Ja mislim da je naše ministarstvo u potpunosti, a i zdravstvene ustanove su u potpunosti svjesne toga koliko su im potrebne medicinske sestre, kojih razina obrazovanja, i sukladno tome radi programe na edukaciji, a i zapošljavanju medicinskih sestara. I evo za kraj, gospođo Šepec, medicinske sestre, evo sad ćemo se dotaknuti bolničkog sustava, su vrlo, vrlo opterećene i vjerojatno je i u rukovodstvu bolnice jasno i poznato da možda fali na odjelima sestara, ali čini nam se da ipak su financije glavni razlog zašto se i ne otvaraju radna mjesta i tako dalje. Financije su uvijek veliki razlog, međutim nisu i jedini razlog. Medicinske sestre su opterećene iz različitih razloga. Mislim da dobar sustav organizacije bi mogao mnoge stvari poboljšati. Na primjerice, medicinske sestre u nedostatku nekih pomoćnih djelatnika obavljaju i poslove koji nisu u djelokrugu njihovog rada. To je, na primjer, transport pacijenata koji ne bi zahtijevao transport medicinske sestre. Naravno, poneki transporti i poneke odlasci na različite dijagnostičke pretrage sukladno trijaži zahtijevaju i broj medicinskih sestara koje će pratiti ili čak i liječnika u njihovoj pratnji, ali za to je potrebna dobra organizacija službe. Također, medicinske sestre sukladno svojim razinama obrazovanja, kad bi se to dobro posložilo, tada bi se stvarno moglo vidjeti koliko su one opterećene ili nisu opterećene. Dakle, kad bi medicinska sestra radila u istinu ono što piše u njezinom djelokrugu rada, mogli bismo realnije sagledati potrebe za medicinskim sestrama. Ono što je također važno, još uvijek nekako se u bolnicama iskazuje potreba za izračunavanjem medicinskih sestara prema broju kreveta. Ne treba prazan krevet medicinsku sestru. Pacijent je taj koji treba medicinsku sestru sukladno potrebama za zdravstvenom njegom. Neki pacijent će trebati jednu medicinsku sestru, a neki pacijent će trebati u isto vrijeme 2 do 3 medicinske sestre. Naravno, govorim o pacijentima koji su u intenzivnim njegama ili koji su takvog stupnja zdravstvene njege gdje jedna sama medicinska sestra ne može obaviti posao oko njih i pružiti im adekvatnu i odgovornu zdravstvenu njegu. Gospođo Šepec, hvala što ste se uključili u emisiju Teške teme i evo što ste nas, da tako kažemo, uveli u ovu kompleksnu problematiku i evo u sve ono što se veže uz rad i djelokrug rada medicinske sestre. Naravno, vi ste u komori tu da se borite za prava medicinskih sestara i sve ono što je, da tako kažemo, problem da rješavate kroz sustav. Hvala lijepo na uključenju u emisiju. Hvala i vama. Oprostite što vas prekidam, ali smijem li samo reći još jednu rečenicu? Izvolite. Najljepše pozdravljam sve medicinske sestre svih razina, ma gdje bile i na bilo kojem mjestu da rade. I želim da pacijenti znaju da kad medicinske sestre, naše medicinske sestre, skrbe o njima, da mogu biti sigurni i da se mogu osjećati sigurno. Hvala vam lijepo i svako vam dobro želim. Hvala lijepo. Evo, čuli ste predsjednicu vaše komore, pa evo, gospođa Aleksijević i gospođa Čolakovac, možda da obje prokomentiramo. Mi smo se sada u ovom razgovoru dotaknuli niza problema od odlazaka svega. Evo, slušali ste. Da. Kolegica Šepec, naša predsjednica, uvažena, kaže financije. Pa ja se ne bi sa tim složila, s obzirom da sigurno da postoji. Financije su uvijek problem, jel, u svakodnevnici inače. Ali ono iskustvo kako ja imam sa svojih 25 sestara, to jest naših koje su napustile opću bolnicu županijsku Vukovar i bolnicu hrvatskih veterana, njih je 25 i svaku od njih sam intervjuirala i pitala koji su razlozi. Vjerujte da mali broj njih je kazalo financije. Između ostalog da, ali to su bili ugovori na određeno.
ugovori na određeno, znači jedna neizvjesnost takve jedne sestre tehničara, to prvenstveno. Drugo, supružnici im ne rade i da one sa takovom plaćom ne mogu uzdržavati sebe i svoju obitelj. I na kraju je čak bilo dobro sporadičnih slučajeva u manjini, ali su ukazale avanturistički smo duh, granice su otvorene, pa idemo nešto drugo probati. Kolegicu koja je do sad bila, da ne kažem, na dva kontinenta, pa čak i nedavno mi se javila i kazala želim još probati otići i u arapski svijet. Tako da to su u biti razlozi koje su oni navodili. A sigurno da i financije su. Vi ste mi rekli, gospođo Čolakovac, prije uključenja, da zapravo nisu svi sretni koji su otišli van raditi i zavisi kako je tko i gdje našao posao. Neki su iznimno, iznimno zadovoljni, a neki su vam pričali kako rade. Evo, možete nam pa to. Bilo je jako puno odljeva i zdravstvene ustanove. Pošto sam ja vlasnica zdravstvene ustanove za njegu i fizikalnu terapiju i Županje, a i Doma Svjetlost Gradište. Znači, ja se moram osloniti na usluge i posao medicinskih sestara, njegovateljica, i bio je veliko odljev s obzirom da smo mi male institucije, jel tako? I činjenica jeste da sve ovisi gdje su otišle, tko je bila karika koja ih je povezala sa tim poslom. Uglavnom, bilo je kolegica koje su se opekle pa su se vratile. Bilo je kolegica koje su znale nazad i reći šefice, zatvaraj tu sve, dolazi ovamo za 6 mjeseci, ovdje ćeš zaraditi za cijelu godinu poslovanja. Recimo, to je, tako je rekla kolegica koja je radila u zdravstvenoj njezi u kući, znači po kućama naših korisnika, i recimo dnevno prosjek je imala recimo od 8 do 12 pacijenata, što je sve ovisilo o DTP postupcima koje će raditi. Ali dovoljno je da 12 puta sjedne u auto, uđe u kuću, kaže dobar dan, doviđenja, a da ne govorimo o poslu koji je odrađivala. I recimo, ta kolegica je dobila posao jednog komatoziranog pacijenta. Samo jednog pacijenta je imala, kojemu je pratila vitalne funkcije, provodila zdravstvenu njegu, provođenje osobne higijene, prehrane. I veli, intervencija je bila, ako dođe do kakvog zastoja, da sam nazovem hitnu. E sad, vidite koji je to standard. Da, samo što mi smatram da se mi ne možemo ravnati sa zemljama Evropske unije, jer moramo krenuti prvo od gospodarstva, ekonomije, standarda. Onoga što je zapravo kod tako nas. Da mi ovdje ne možemo očekivati. A smatram da je još jedan problem u našem zdravstvu, a ja isto tako uvijek to potičem. E sad, neko ima sluha, neko nema. Smatram naši međuljudski odnosi. Bez obzira na probleme koji nas skače u tom zdravstvu, mi svi bi trebali od zakonodavstva do nas koji provodimo te procese zdravstvene zaštite, mi bismo trebali u fokus staviti svog pacijenta. Problem je ta naša administracija. Koliko guši jednu medicinsku sestru, jako vas guši u zdravstvu administracija? Ja mislim da je to problem svih segmenata društva u Hrvatskoj. Jer, bavite se papirima osim pacijenta. Sestre su postale administratori, normalno, rokovima vas stežu, vi nemate vremena odraditi to što vas nadležni traži i onda normalno nema ni ljubaznosti, otresanja, a da ne govorimo da smo se mi školovali da radimo sa tim pacijentom, da ga pogledamo, da saslušamo i da provedemo tu našu zdravstvenu njegu i skrb, da jednostavno njih stavimo u fokus. U prvi plan, u fokus. Meni je zapala jedna rečenica za uho gospođe Šepec gdje kaže kada se rade analize ne trebaju se raditi po broju kreveta nego prema potrebama pacijenata. Pa pravilnik o minimalnim uvjetima u pogledu, znači prostora radnika i medicinsko-tehničke opreme je jasan.
i nigdje ne govori tako, nego kaže, recimo, primjera radi, evo, dvije medicinske sestre na 10 bolesnika za 8 sati i onda tak dalje, za dežurstvo i tak dalje se računa. Pa na ginekologiji jedna sestra medicinska, jedna primalja na 8 bolesnika. Pa recimo idemo do palijative, gdje je u palijativi dvije medicinske sestre na 6 bolesnika. Mm-hmm. Tako da pravilnik je jasan. A zašto se onda može čuti među vašim kolegicama da su one opterećene, da su preopterećene? Evo, govorim konkretno, opterećene su jer kad čitamo izvore vezano za sestre i sestrinstvo, posljednje što sam čitala od našeg sindikata je da je predsjednica izjavila da od 8 do 10 tisuća sestara nedostaje u sustavu. Ovo što je kolegica kazala za administraciju, to je definitivno tako. Mi danas radimo na fakturama, znači mi moramo opravdati taj naš limit koji dobijemo, jel, u bolnicama. Znači sestre rade na fakturiranoj toj nekakvoj realizaciji, rade na sestrinskoj dokumentaciji koju moramo voditi, ona je ozakonjena. Još 2011. godine u srpnju mjesecu, 20. srpnja stupila na snagu, znači mi moramo to raditi, htjeli ili ne htjeli. Da bi olakšali rad, mi smo uveli e-oblik, recimo u ustanovi mojoj i većina bolnica u Hrvatskoj je uvela e-oblik kako bi olakšali im rad, inače bi morali to raditi u pisanom obliku, ali sigurno da nas ima više u tom nekom bolničkom sustavu, pa evo i na primarnoj razini i sekundarnoj, tercijarnoj, da nas ima više, da onda ne bi možda to tako osjetili. Čuje li se glas vas u sustavu prema onima koji traže od vas tu papirologiju koja je besmislena u trenutku kada, evo, konkretno ako ja dođem, ja znam da je ona treba. Ne treba li onda zaposliti administratora koji će se time baviti, a ne vi koji meni trebate kao pacijentu? Tako je, točno. Tako je, ali uslijed tih svih silnih ušteda, jel tako, normalno da sestre postaju katice. Štedi se na meni kao pacijentu, jer se ide... Da. To je nešto što će se naravno morati rješavati u sustavu. Uostalom, jesu neke stvari riješene. Evo, primjerice, kad nazovete obiteljskog liječnika, vi dobijete preko telefona, možete dogovoriti da vam prepiše lijek ako ga pijete, ako zbog neke kronične bolesti. To je u redu. To je zaista, ne morate ići tamo, ne zauzimate mjesto i tako dalje. Ali čekati stalno da se nešto napiše i tako dalje, to je gubljenje vremena, ali to je naravno neka druga tema. Obrazovanje sestara. Gospođo Aleksijević, možda ste vi jedan od dobrih primjera, i vi, gospođo Čolakovac, vaš zapravo životni put je krenuo kao kad se gradi kuća. Prvo dobri temelji sa srednjom medicinskom školom, a onda nadogradnja do magister sestrinstva, a vi ste prvostupnica. I to treba naglasiti. Nije sestra samo sestra u onom u plavoj onoj odori i to je to. Sestra se stalno obrazuje, imate neke tamo, ne znam, vodove, edukacije, sve to morate proći. Pa možda i o tome progovoriti. Pa evo, možda sam ja najbolji primjer. Najbolji primjer u sustavu obrazovanja po pitanju medicinske sestre. Pa ću ja na svom primjeru ispričat i tako vam danas izgleda jedna sestra, medicinska obrazovana. Ali bi se prije toga osvrnula samo na prije nekih 35 godina kad sam ja krenula u ovu svu priču. Tad je bila srednja medicinska, 4 godine, 4-godišnja, i onda temeljno viša. Obrazovanje, nazovimo to tako, kao što jest u stvari, i postojala je ta viša škola koju sam ja isto tako završila nekad davno prije. I tad kreće ta daljnja priča koja danas bukvalno nema kraja, u što ću vas sada i uvjeriti. 2000. godine završavam 3. godinu, znači ono kako bi kazali mi po Bolonji. 3. godinu i dobivam diplomu prvostupnice sestrinstva. 2. godine sam završila pedagoško-psihološku izobrazbu na Filozofskom u Osijeku i dobila sam status profesora nastavnika u struci. U struci, da bi iste te godine ja završila na Štamparu, na Andri Štamparu, Školu narodnog zdravlja, da, u Zagrebu, engleski menadžment od 1 godine, gdje su polaznici bili i liječnici, i pravnici, i ekonomisti. Znači, bilo i nas još 25 sestara iz Hrvatske. Nakon toga upisujem 2005. godine diplomski studij iz menadžmenta u sestrinstvu. 2008. sam diplomirala i dobila naziv diplomirana medicinska sestra.
Nakon toga 2012. upisujem diplomski, ali sveučilišni ovaj put. Ona je bila veleučilišna razina, pa sam diplomirana sestra. Upisujem u Osijeku, znači na medicinskom fakultetu, sveučilišnu razinu diplomskog studija za sestre i dobijam naziv magistra sestrinstva. Danas sam polaznik doktorskog studija, za koji mjesec ću i doktorirati na ekonomskom fakultetu u Osijeku na smjeru menadžment. E sad, ja vas slušam. Vi ste zaista ulagali u sebe. E sad, koji je bio cilj vaš? Vi ste glavna sestra u Vukovarskoj bolnici. Ja 31 godinu radim u bolničkom sustavu. Znači, 31 godinu imam radnog staža. 17 punih godina sam na funkciji pomoćnika ravnateljice, doktorice Vesne Bosanac. Evo. Tako da, kod mene je to i potreba. I potreba, s obzirom da ja i na takvoj sam funkciji, a drugo nisam kazala još da ja predajem na fakultetu 3 kolegija, tako da samim tim, evo, mi je potrebno to i na fakultetu. To. Naravno, dobro, prenosite evo znanje i tim više sigurno je to ovako zanimljivo što ti vaši studenti čuju dobar dio i onoga dobar iz prakse. Iz prakse, znate. Da, da, da. Jedno je ono što mi učimo iz knjiga, istina, a drugo je ono što je konkretno u praksi, pa možda i o tom dijelu da nam kažete. Pa istina je, da. Sve ono što ste vi imate stvarno veliko naobrazbu, mislim. Pa imam i rat iza sebe, ja sam i braniteljica i prošla sam Sremsku Mitrovicu, kako doktor Njavro kaže, tranzit logor, sa ranjenicima u transporteru sam prošla Mitrovicu, prošla progonstvo i dosta toga, evo, od tog obrazovanja sam stekla i tijekom progonstva. I sad, gospođo Aleksijević, ja vas slušam. Teško mi je bilo sve popamtiti što ste prošli. Da. Ali sad ja vas pitam, ne bih htjela biti pacijenta, ali evo, konkretno, sve to koliko vi možete primijeniti kao toliko obrazovana žena sa toliko toga naučenoga kroz ove godine upravo u bolnici, odnosno koliko vam sustav to dozvoljava? I jeste li sve stječući ovo znanje ponekad možda bili i tužni što vidite da je to nešto što se ne može primijeniti? Pa knjiga je jedno, tužna, nisam, praksa da, drugo. Da, u pravu ste i točno vi sve govorite, ali sam svjesna da za sve treba vrijeme. Ljudi ne vole promjene. Gledaj me, ne diraj. Da. Ali s obzirom da sam ja jako dugo na toj funkciji, ja i mogu nešto napraviti. Ali nije dobro tamo u ustanovama gdje se često mijenjaju glavne sestre. Znate. Ovako ja sve držim u šaci. Da tako kažemo, pod kontrolom. Točno, pod kontrolom i mogu nešto napraviti. Ali možda tamo u ustanovama ima primjera gdje se često mijenjaju te pomoćnice. Tu vjerujem da ona ne može stići ni upoznat svoje ljude. A kao li da nešto napravi. Ali može se napraviti. Samo polako, polako. Gospođa Čolak, vas mi je zapostavljena. Možete se vi uključivati da vas ja sad ne prozivam. Recite. Sad se smijem. Kolegica je rekla da ljudi ne vole promjene. Činjenica jeste da sam ja jedna od tih ljudi. Da. Jer mene inače papiri i evidencije potrebne jesu. Ali sve one koje su u svrhu liječenja našeg korisnika, pacijenta, da bi mogli, jel tako, davati informacije liječnicima i ostalo. Ali ona izvješća koja moram hrpetinu toga davati te jednoj instituciji, te ovom ministarstvu, te onom, to je meni onako već dodatan problem. Zašto? Zato što sam vam ja u stvari praktičar. Ja sam također, evo, braniteljica, prošla ratnu bolnicu Županja. Moram priznati, 20 godina ove godine će biti rada zdravstvene njege u kući pacijenta. Čujte, mi se moramo svakodnevno usavršavati. Mi se svakodnevno usavršavamo. Često idemo na kongrese, simpozije, nadograđujemo svoja znanja i ta svoja znanja mi primjenjujemo u praksi. Pogotovo one spoznaje koje rezultiraju pozitivno kod naših krajnjih korisnika. Uglavnom, evo, trenutno sam i na studiju socijalnog rada, ali moram priznati da kao vlasnica dvije ustanove, sad otvaramo uskoro i treću u Županji, jednostavno čovjek kraj svih tih obaveza ne stigne se, evo, kad je u poduzetništvu, ne stigne se nadograđivati, evo, kao kolegica, što je za pohvalu, zaista. Tako da, evo, trudimo se. Zadržati
da tako kažemo, iskusnu i još, ili ću dodati kvalitetnu sestru. Ne mora biti iskustvo uvijek i kvaliteta. Dakle. Naravno. Znači, nekoga tko od prvog trenutka svog zapošljavanja želi učiti, stječe znanje, zaista sebe daje na poslu, je jako, jako teško. Evo sad smo čuli da iz razno raznih razloga odlaze. Prije svega zbog te neke sigurnosti. U privatnom sektoru je to posebice problem. Pa u privatnom sektoru je to posebno problem. Zašto? Zato što mi iz svojih prihoda moramo pokriti sve troškove poslovanja, jel tako, i opstanka te ustanove. Za razliku od državnih institucija županijskih, gdje postoje sufinanciranje, isplata plaća, doprinosa, hladnog pogona sa strane države županije. A mi to moramo sve iz našeg prihoda. E onda što se dešava? Recimo, problem zdravstvene njege u kući je to što se zbog ušteda radi na smanjivanju postupaka našem krajnjem korisniku na terenu. A prva misija te otvaranja zdravstvenih njega u kući jeste bila da se rastereti bolnički sustav, da bi se naš pacijent u svom vlastitom okruženju, u okruženju svoje obitelji, psihofizički brže oporavio, a ovdje bismo opet imali uštede bolničkog sektora tipa prehrane, pranja posebnog osobnog rublja, razumijete. Međutim, dešava se da je bolnički kapaciteti su i dalje popunjeni. Zdravstvena njega u kući je limitirana. Recimo, u velikim gradovima su liste čekanja. Jer tamo imamo koje kakve udruge koje se bave pravima pacijenata. Ti pacijenti zbog velike konkurencije, čak i liječnika, dobivaju u pravo vrijeme na pravom mjestu informacije kome se žaliti. Tako, već mi na krajnjem istoku, kažemo, imamo taj problem da čak i određeni pravilnici i odluke pobijaju zakone. Zakon o pravima pacijenata. Ali evo, to je taj neki naš apsurd. Nadamo se boljem vremenu, pa ćemo vidjeti kako će biti. Ili kako kaže gospođa Aleksijević, moramo se naučiti da su promjene nužne, pa ako nešto i nije dobro, vratit ćemo i popravit ćemo, ali moramo mijenjati, moramo stalno nešto. Evo, čuli smo od gospođe Šepec, kada se proba povući paralela sa, ne znam, zdravstvenim sustavom, konkretnom radom medicinskih sestara u zemljama, u bolnicama gdje su otišle raditi ili u ustanovama, nema povratnih informacija. Ili ste vi možda razgovarali sa vašima? Ima. Što vam kažu? Vi ste rekli 20 i nešto je otišlo. Vjerujte, ne cvatu ruže. Naravno, vjerujem. Prije neki dan je došla kolegica koja se želi vratiti. Znači, bojim se da ćemo mi svi skupa biti svjedoci i povrataka. Možda ne svih, ali isto tako je bio kolega koji isto najavio, ne sad odmah, ali rekao jednu godinu, godinu i pol da bi još bio i da bi onda se vratio. Tako da nisu te plaće toliko velike. Nisu ti uvjeti takovi. Ja imam evo isto tak jedan primjer gdje je kolegica pričala da ona ne može živjeti. Ona ima srednje obrazovanje, bakaleurat i još nekako, znači prvostupnice. S trogodišnjim studijem. Međutim, srednja sprema ne. Kolegica je donijela meni nostrificiranu diplomu. To je diploma njegovatelja. Ja sam ju vidjela. Kolegica je otišla na probni rad i vratila se. Znači, kad je predala diplomu, je jedno, nostrificirala, oni su to priznali. Ona je dobila, tako je. Dobila je diplomu, donijela mi je, pokazala. Da. Možda se nešto promijenilo u međuvremenu. To je bilo prije dvije od cirka godine. Tako da, kolegica ne može platiti stan. Radi tamo tri tjedna dolazi ovamo. Tri tjedna dođe tu, bude tu, tri tjedna ide tamo odradi posao. Da, i onda imaju, ne može, kaže sa 10.000 kuna, kada ona te eure pretvori, ne mogu, kaže, tamo ja platiti stan. Tako da nije tak to sve baš tako bajno, niti sjajno. Ali je činjenica da nam odlaze i činjenica jeste, čuli smo da je ovo proizvoljan podatak od 12.000. Činjenica, ja bih još to kazala, vezano za odseljene medicinske sestre, ja imam podatak, evo, kontaktirala sam i komoru našu, tijekom jučerašnjeg dana, otprilike nekih 170 godišnje kolegica, kolega ode, od ulaska u Evropsku uniju, izdanih potvrda, pa ste možda i njih otišlo bez potvrda van, to ne znamo, ali ono što su zatražili i išle preko komore je njih 518.
Točno, to je podatak od jučera. Tako da, to je to. Koliko sustav ovu naobrazbu i ovo stečeno znanje priznaje u okviru zdravstvenih ustanova? To će kolegica stalno ja govorim, ali ovoga... Pa ne, možete se vi uključivati, recite. Pazite, sustav to prepoznaje bez daljnjega, ali sustav nema novaca. Ja sad moram to tako kazati. Ako vi uzmete u obzir da mi izdvajamo 750 eura po glavi stanovnika, u ovoj Hrvatskoj našoj, lijepoj našoj, a da je raspon u EU do 6000 eura po glavi, po čemu mi pričamo? Ja bih onda kazala da smo mi svi čarobnjaci. I ovi na tercijarnoj i na sekundarnoj i primarnoj razini. Mi smo svi čarobnjaci. Pa oprostite, svi ste bili pacijenti. Ja vjerujem da je manje onih koji imaju pritužbe, koji imaju pritužbe na taj naš sustav, nego onih drugih. Tako da... Ono najbitnije što je u cijeloj toj priči, u toj našoj nekoj neimaštini, financijskom nedostatku sestara, bitan je, što opet se vraćam, bitna je ta komunikacija nas koji provodimo zdravstvenu zaštitu, ali isto tako i obitelji naših pacijenata. Da, to sam se htjela dotaknuti. I samih pacijenata. Znači, mi moramo imati razumijevanja. Kad želimo... Svi imamo teške momente neke u svojim obiteljima, pa i te sestre, one dođu. Ja znate ko najviše nastrada? Obitelj sestre nastrada kad ona dođe nezadovoljna sa poslom zato što je neko ju napao, argumentirano ili neargumentirano, nebitno. Mi bismo trebali imati razumijevanja jedni za druge. Sestra je ta koja mora detektirati, napraviti trijažu, jel da, kome prioritet, uvijek ste prve na udaru, to je činjenica. A mi smo ta, tako je, mi smo ta ova jedna zona koja je na udaru pacijenata, karika koja veže pacijente i sa liječnikom i sa sustavom, provođenjem, jel tako, tih postupaka. Ponekad trebamo zaista prvo izbrati u sebi do 10, pa onda reći. Razmisli da li ćemo nekog s nečim povrijediti. Pođimo od sebe samih. Ono što ja ne želim da mi se događa, neću to dozvoliti ni vama. Ja kao sestra ću tako razmišljati. Ali isto tako i kao pacijentka treba na nekoga nasrnuti. Ili profesionalno reći kada primjerice pacijent ili član obitelji nešto zatraži ili kaže, oprostite, ali... preopterećeni ste, nismo mi jedini pacijent ovdje, je li to profesionalno ili ne, ili je to zaista nešto što je nužno u određenom trenutku, tek toliko da se nekog podsjeti da nije sam na odjelu od pacijenata ili već. I ta komunikacija, jer govorimo o komunikaciji, ja moram priznati da ja imam vrlo lijepa iskustva u nekim svojim situacijama, ali koliko je ta komunikacija i nas kao pacijenata iznimno važna, jer vi ste sestre prve na udaru. Koliko je važna, koliko je čovjek zapravo potrebno da bude strpljiv, svjestan toga da ćete dobiti sve, samo treba prepustiti stručnjacima da odrede trenutak. Mi smo isto ljudi od krvi i mesa, mi imamo svoje životne probleme, mi imamo svoje obitelji. Često su naše obitelji zakinute zbog našeg posla, jer smo mi uvijek na raspolaganju. Ja kao privatni sektor mogu reći da imam mobitel 24 sata. Nije bilo jednom već x puta da mi se u 11, u 3 u noći sam imala pozive da sam morala intervenirati. Da. Slažem se s vama da lijepa i topla riječ i jedan lijep nastup. Ja vjerujem da vi to, gospođo Aleksijević, predajete svojim studentima. Ja bih samo, brzinski samo, bližimo se i kraju. 2008. godine ministar Ljubičić je izdao jednu prekrasnu brošuru s kojom ja i dan danas mašem i učim moje studente. I kažem, svako liječenje počinje prvo osmijehom i lijepom komunikacijom. Uzeli ste zakon o zaštiti prava pacijenata. Počinje komunikacijom. Kada netko dođe i treba nešto obaviti, i to je kada mu se netko osmijehne, pa i taj bol je manja. Točno. Moram priznati da i osobno sam znala griješiti, jer sam u tom trenutku htjela da se reagira, jer sam bila strašno uplašena za život meni, moje drage osobe, i tako svi reagiramo. Očito da moramo znati gdje trebamo podući. Gdje je ta granica. E sad, naravno da je jako bitna komunikacija i članova obitelji i onih kojima je
netko bolestan ili u bolnici. Koliko bi i sama ta komunikacija olakšala cijelu priču i na kraju krajeva koliko je ta obitelj bitna u sudjelovanju? Pa, možete... Najbitnija karika. Najbitnija karika. Doktor može dati lijek, mi možemo njegovati, skrbiti o tom sestre bolesniku, ali ako nema obiteljske podrške, to je najbitnija ta psihička, psihološka u biti pomoć, jel? Obitelji. Evo, ja moram samo nešto reći. Naime, svaka bolnica, govorim sad o bolničkom sustavu, ima označeno vrijeme kada pacijenti mogu posjete. Međutim, može se dogovoriti ako taj član obitelji ne može doći u vrijeme kada su posjete, da mu se možda omogući da on te posjete obavlja u nekom drugome terminu. Jeste imali takav slučaj? Želji da zapravo što da bude više nazočan u svoju osobu. Ne držimo se baš tako u okvirima. Mislim, pa sigurno da se izađe u susret. I zbog pacijenta, a i zbog člana obitelji. Svakako. Pa recimo ako neko njegov leži, pa da se ne uleži, pa se dođe, pa se dogovori da ga se malo prošeta radi njegovog dobra. Da, ali mi moramo jednostavno zbog nadzora hospitalnih infekcija biti malo možda u nekim okvirima za razliku kod nas u domovima. Gdje ćemo mi vrlo rado dozvoliti članovima obitelji. I poželjno je, budemo iskreni. Vrlo poželjno. Jer ti naši korisnici, oni prate ko kome dolazi, kad dolazi i onda budu tužni kad shvate da možda nečije dijete češće dođe ili ne, ali mi djelatnici se onda u tom slučaju zaista trudimo da ih animiramo, da nisu zapostavljeni. To je ono što ja uvijek velim mojim kolegicama. Prvo i osnovno, kad dolazite na posao, sve probleme ostavljate ispred vrata ovog doma. Dolazite nasmijane, persirate, individualni pristup mora biti. Kad nešto radite sa pacijentom, kad provodite taj proces zdravstvene njege, nemojte šutiti kao da je predmet na nekoj traci proizvodnoj. Pričajte, uputite ga, nek nema pojma tu stručnu terminologiju šta mu radi, ali nek on sudjeluje s nama zajedno u tome svemu. Ako ste ljuti na mene, kao šefa, na njega, imate dole u podrumu vašu kupaonu sa ogledalom. Odite dole, izvičite se i na njega i na mene, da. Ali kad dođete gore opet među nas, to mora biti osmijeh, tako ću i ja. Bitno je da se ne osjeti, da se sa gulom u želucu ne dolazi na posao, da se ne osjeti, kažem, problemi nečiji, mada uvijek stojimo na raspolaganju svojim djelatnicima. Sve ste to lijepo rekli i sigurna sam da svaki vaš to djelatnik zna, ali smo, ja ću ipak reći, svi od krvi i od mesa. Počet ću od sebe i reći da ja isto tako znam da sve svoje probleme trebam ostaviti ispred vrata ove televizije kad ih otvaram. No, zašto sam to sada rekla? Jer mi evo razgovaramo o medicinskoj sestri kao zvanju koje je vrlo odgovorno, koje zahtjeva velika odricanja. Jednako tako ja želim na kraju reći da su medicinske sestre koje su stekle naobrazbu u Hrvatskoj vrlo obrazovane i da su povratne informacije, ako već govorimo o odlasku u zapadne zemlje i te, da ih traže zato što dobivaju kvalitetne obrazovane sestre. Možda da s tim i završimo emisiju. Jer vi ste predavač, mislim, zaista vrlo obrazovan. To sam često mogla čuti u razgovorima sa ljudima koji su davnih godina otišli, da su cijenjeni jer dobivaju vrlo kvalitetne i obrazovane osobe. Pa, na ono vaše pitanje vezano za visoko obrazovanje u sestrinstvu i sustav, da li su prepoznate? Prepoznate jesmo, sam bi se nastavila. Dobro. Na ovaj, to dužna sam taj odgovor. Prepoznate smo, ali mi svi zaboravljamo da smo prošli proces sanacije koji je trajao duži jedan period i sad je potrebno izraditi sistematizacije radnih mjesta gdje će se naći te naše diplomirane sestre, gdje će se naći magistre sestrinstva sa opisima svojih radnih mjesta. I ja vjerujem i na kraju ono što sam htjela kazati da naš ministar Kujundžić je dugo u sustavu i potekao iz bolničkog sustava u zdravstvu i vjerujemo svi skupa da će prepoznati naše probleme
i vjerujem da će ih i riješiti. Na dobrobit pacijenata. Točno, jer će sestre onda manje odlaziti jer će se sebe... Jer cilj nam jeste zaštita pacijenata i građana, znači kroz osiguranje kvalitete i podizanje kvalitete, kako odgovorne, tako i etične zdravstvene njege. Cilj mi je bio u ovoj emisiji progovoriti o vrlo zahtjevnom poslu medicinske sestre iz jednog razloga. Stalno slušam o odlasku liječnika, kako je alarmantno stanje kad je u pitanju liječnik i ta struka jednako tako jest alarmantno stanje, alarmantno. Kad kažem jednako tako, odlaze i sestre. Pa prema tome treba i po tom pitanju progovarati i zaista je ovo što ste vi rekli. Pa to bi bilo zaista divno da se malo i rastereti sve te papirologije i svega onoga što zapravo, evo. Na kraju krajeva zaboravljamo svi, bez liječnika se ne može. I da. To je definitivno ali jasno. Ali onda idu i druge karike bez kojih se ne može. Zašto budimo realni? Se ne spomenu te sestre kad se traže određena prava? Naši poslovni partneri nas na taj način ne uvažavaju koliko mi bi trebala biti uvažene. Jer mi smo te koje smo 24 sata kraj uzglavlja našeg pacijenta. Od rođenja do smrti. Hvala vam lijepo. Vrijeme nam je isteklo. Sad smo onako krenule. Mislim da bi imale još dosta toga progovoriti. Ali u svakom slučaju, evo, mi smo tu uvijek na raspolaganju da o svakom problemu i uz vašem segmentu progovorimo, vrata su otvorena, ne samo za vaše područje, nego i za sva, zato ih postojimo. Ali evo, cilj ove emisije Teške teme u kojoj smo progovarali o medicinskim sestrama bio je taj da zapravo svi mi koji otvaramo vrata neke zdravstvene ustanove znamo da su to osobe koje jako puno ulože u sebe, koje žele pružiti svu potporu pacijentima, pa onda kad se dogodi možda da su malo eto i ljute, da to shvatimo jer sve je to život. I evo vi ste sami na svom primjeru rekli koliko ste uložili, gospođa Čolakovac. Evo, hvala vam lijepo. Kao što sam rekla, tu smo za vas i pozdrav svim medicinskim sestrama, kako je rekla gospođa Šepec, ma gdje bile. I ma gdje, evo sada, radile uz veliki pozdrav i naravno poruku kako znamo cijeniti sve ono što nam pružaju u momentu kada ih zatrebamo kao pacijente. Poštovani gledatelji, bila je ovo još jedna emisija Teških tema Vinkovačke televizije. Naravno, ostanite uz naš program. Do gledanja.